Pozdrav. U današnjem klipu ću da vam pokažem kako da zapakujete ili raspakujete fajl u WinRAR. Znači, WinRAR je ovaj ovdje program. Evo ga. Znači, evo sad da pokažem kako izgleda unutrašnjost. Evo, to je to. Znači, to je WinRAR. E sada, kako da zapakujete neki fajl? Kada otpremate, na primjer, na Skype-u ili na internet negdje ili tako nešto, uvijek će vam tražiti da to bude rarovano, znači u rar file da bude zapakovano. A kako ćete vi to uraditi? Naprimjer, ja zapakovat ovo ovdje na ovu fasciklu. Znači, idem na nju desni klik, WinRAR, samo malo, WinRAR, add to arhive, znači tu kliknemo i dobijemo ovu ovdje tablicu. E sad ovdje možda mijenjate naziv, format i to. Međutim, ja neću ništa da mijenjam, ja ću ostavite ili zip ili rar, znači nebitno. I ja ću da idem u redu. I evo ga, on je se zapakovao. E sada, kako to isto da raspakujete? Znači, gdje je, evo ga, ovdje, nova fascikla. Kliknemo. Evo, samo trenutak da sklonim ovo. Aha, evo ga. Znači, kliknemo tu. Onda idemo ovdje, extract tu. I ovdje biramo gdje ćemo da ga raspakujemo. Međutim, možemo ovdje mijenjamo ime i ovdje još neke opcije imaju. Ja ću ga raspakujem na gdje bi. Ajmo u radnu površinu. Idemo u redu. E sad on kaže da ovdje već ima takva fascikla. Ja ću da odustanem. Pa ću da je raspakujem gdje. Hajde, stavit ćemo je u. Hajde u Win7, znači tamo. I, eto ga, znači, a sve što je veći fail, duže će vam traje ono raspakivanje. I onda mi odijemo ovdje. U stvari nije ovdje. Odijemo start, odijemo dokumenti. I sad ovdje gdje je ta fascikla sačuvana, nigdje. Aha, evo ga Win7. Nova fascikla. Evo je, to je to. Znači, vi ste sada raspakovali RAR file. I šta drugo da vam kažem, osim, to je to. Ko nema WinRAR, bit će mu u deskripciji link da skine, instalira. Nije teška instalacija, znači. I to.